sam u društvu sa Asmir Efendijom Salihovićem. Selam alejkum, dobro nam došli, Efendija. Alejkum selam, bolje vas našao. Prvi put se nekako družimo u našem ramazanskom programu, pa evo nadam se da će vam se dopasti, pa da ćemo se i sljedeće godine družiti. Danas, pa, rekla bih, jedna prekrasna tema i osjetljiva nekako na to. Smo svi posebno emotivni. Svi smo slabi na svoje roditelje, a danas pričamo o poslušnosti prema roditeljima. Ka Allahovom zadovoljstvu. Pročitala sam da kada su poslanika pitali koja je moja dužnost prema roditeljima, rekao je oni su tvoj i dženet i džehennem. Pa kako da zaradimo dženet? Naravno, upućujem zahvalu gospodaru svih svjetova, salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika. Dozvolite mi da poselamim vaše cijenjene gledaoce i da se zahvalim na ovom divnom pitanju. Prije nego što odgovorim u duhu kur'anskog ajeta i sure Ali Isra, pozvao bi naše cijenjene gledatelje da u ovom trenutku pokušaju u sjećanje prizvati svoje roditelje. Majčin pogled, očev savjet, majčinu čorbu, njihovu ruku na našoj glavi. Tek tada, čini mi se, možemo osjetiti zvuk harfova iz ovog ajeta i razumjeti poruku u kojoj gospodar kaže Allah vam zapovijeda da se samo Allahu klanjate i da dobročinstvo činite svojim roditeljima. Ukoliko jedno od njih ili oboje kod tebe dožive starost, ne reci im ni i ne podvikni na njih. Naravno, Hazreti Ali kada tumači ovaj ajet kaže da postoji manja riječ od riječi da bi Allah nam zabranio da tu riječ koristimo prema svojim roditeljima. Te veli, onaj ko čini sve vrste dobročinstva, a zanemaruje ovu poslušnost i pokornost roditeljima, da neće ući u džennet. Naravno, druga poruka koja nas ohrabruje i kazuje koliko zapravo je važno dobročinstvo prema roditeljima je slučaj Musa alejhiselama, koji jedne prilike upitao svoga gospodara: gospodaru, pokaži mi ko će biti moj prvi prijatelj u džennetu. Te mu je rečeno: o Musa, ostani na tom mjestu na kome se nalaziš i prvi čovjek koji naiđe bit će tvoj prijatelj u džennetu. Musa je pričekao. Nakon izvjesnog vremena pojavio se čovjek koga je Musa pratio i vidio je da je ušao u jednu kuću u kojoj je bila starica. Posmatrao je šta on čini. On je pripremio hranu, isjeckao, nahranio, poslužio vodom i kada je pohizmetio, izašao iz kuće, te ga je Musa upitao: ko je ta starica? Na što je on odgovorio: to je moja majka. A uči li ona dovu za tebe? Pitao je Musa alejhiselam. Da, reče on, ona uči dovu, ali uvijek, svaki dan, jedno te istu dovu. Koja je to dova? On reče, ona moli gospodaru, učini mog sina prijateljem Musaovim u džennetu. Tada Musa reče, budi sretan, dova tvoje majke je kabul, a ja sam Musa, sin Imranov. Naravno, treba biti, imati na umu i hadis Božijeg poslanika kao jedan stalni podstrijek u našem popravljanju odnosa prema svojim roditeljima. To je hadis Božijeg poslanika koga bilježi ima Muslim, a u kome poslanik kaže: propao je. I treći put rekavši propao je onaj čiji roditelji dožive starost kod njih, a on ne zasluži džennet. Naravno, čestit odnos prema roditelju, dobar odnos prema roditelju donosi nafaku, donosi blagodat dunjalučku, a naročito blagodat ahiretsku. I ne mogu, a da s vama ne podijelim jednu divnu hikaju koja nam opet približava koliko je važan taj odnos i šta su sve za nas roditelji. Naime, ova hikaja govori o djetetu koje je trebalo da bude rođeno. Dakle, djetetu koje napušta jedan siguran svijet, utrobu svoje majke, gdje je zaštićen, gdje je siguran i dolazi na ovaj svijet izložen raznim opasnostima. Veli se u ovoj hikaji da je dijete upitalo gospodara: gospodaru, kako ću ja ovako sićušan, malešan tamo? Na što mu je odgovoreno: ne boj se, mi smo stvorili jednog meleka koji će paziti na tebe, ali ja ne znam govoriti, kako ću se sporazumijevati? Te mu opet bi rečeno: ne boj se, mi smo stvorili meleka koji će te riječ po riječ naučiti jeziku tih ljudi. I zadnje pitanje neposredno pre samo rođenje djetetovo bilo je: gospodaru, kako ću ja znat tog meleka? Kako se on zove? Na što mu bi rečeno:
Nije važno kako se on zove, ti ćeš ga zvati majka. Naravno, pozvao bi, iskoristio dakle ove posebne ramazanske trenutke i pozvao naše cijenjene gledatelje da u ovom trenutku, ukoliko su u prilici da se iftare sa svojim roditeljima, da im upute lijepu riječ, da čine dobro za njih, jer to je posebna blagodat. Oni pak koji nisu u prilici da budu svoje roditelje širom svijeta ili zbog nekih drugih okolnosti, neka im večerašnja emisija bude jedan povod da ih nazovu, da im upute lijepu riječ, da kažu koliko im znači, koliko ih voli, a oni čiji roditelji su otišli sa ovoga svijeta, neka se također sjete svojih roditelja, pošalju im poruku, učenjem fatihe, traženjem oprosta za njih i neka naša dova u ovom posebnom prediftarskom vremenu bude: gospodaru, smiluj se i oprosti našim roditeljima kao što su se oni smilovali prema nama kad smo bili mali. Djeca s svojom dovom roditeljima mogu povećavati dženetske dereče. Naravno, dozvolite mi, dakle, danas sam došao do jednog podatka prebirući po nekim svojim zabilješkama. Imao sam priliku da upoznam jednog našeg književnika koji je nedavno preselio, rahmetli Nedžad Ibrešimović. I ispričao mi je nešto što je on doživio u Sjevernoj Americi. Naime, bio je dakle gost na tom simpoziju književnika širom svijeta, pisci i tako dalje. I on je odlučio da na tom simpoziju kao predstavnik Bosne i Hercegovine pročita jednu njegovu pjesmu o odnosu djeteta prema majci, ali i majke prema djetetu. Ja ću vam je prepričati tu njegovu pjesmu. Naime, ona govori kako je sin u jednom trenutku neposredno pre ženidbu dobio zadatak od svoje izabranice da dokaže svoju ljubav prema njoj tako što će na dlanu donijeti svojoj izabranici majčino srce. I on, opijen tom ljubavlju, je to i učinio. Dakle, izvadio je majčino srce i krenuo prema svojoj djevojci, kako ona to i tražila da ju dostavi, i hodeći prema njoj, spotakao se je i pao. Tada je srce progovorilo: sine, jesi li se udario? On tek tada je shvatio šta je zapravo učinio prema majci i odlučio je da se baci s nekog ponora. Tada je srce ponovo progovorilo i kazalo: sine, začeš me dva puta ubiti. Ovo zapravo govori koliko često, možda i riječju ili nekom gestu, učinimo nešto što povrijedi naše roditelje. Živimo u takvom vremenu, u jednoj dinamici života, kada se nameće materijalno i tako dalje, da ponekad i svoje postupke, ma šta činili, opravdavamo ovim ili onim. Ali nadam se da ovakve stvari su one koje će nas postaći da svoj odnos prema roditelju stalno popravljamo. Kažem zato što je majčin, očev blagoslov jako važan, zato što to donosi dunjalučku opskrbu i svakako ahiresku. Ali još nešto što je jako važno, odnosom prema svojim roditeljima mi zapravo svojoj djeci, bez priče, pokazujemo kako oni sutra treba da se odnose prema nama. Efendija, ja bi još da vas slušam, tako da ne bi voljela da ovdje završimo naš govor o ovoj temi. Molila bih vas da nam se pridružite na iftar, ali svakako i na kafi uz ugodno druženje sa našim gostima večeras. Bujrum. Hvala vam lijepo.